početku ovoga svjetnoga slavlja pozdravljam predsjedatelja ovog istog i kriznog slavlja, doktora profesora gospodina Marka Josipovića, koji je delegirao našeg arhiskupa da podijeli svjetu kriznu ovim našim priznanicima. Pozdravljam i ove prisutne svećenike koji su došli s nama podijeliti ovo svjeto slavlja. Gvardija našeg Tuzlanskoga, župnika i Brežaka, Mladena, Martina, Đanko Nesel u Tuzli. Evo što je još neki su došli sa vlačima da će biti prisutni, te i pozdravljam. Pozdravljam posve naći vaše dragi, vas dragi, ti znanice. Jer ovo je prvenstveno vaše slavlje. Pozdravljamo, pozdravljam vaše roditelje i vaše kumove. I sve vas, dragi vjernici. Ana Marija. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.